U digitalnom alatu Adobe Spark možete izraditi sadržaje koji će vašu nastavu učiniti atraktivnijom. U tom alatu možete izrađivati grafike, kolaž fotografija, flajere, to jest plakate, video i animacije. Za rad u tom alatu prvo se trebate registrirati, na primjer putem Google računa. Možete se prijaviti i sa e-adresom škole.hr. Za izradu bilo kojeg od ovih sadržaja izrađuje se projekt. U ovom tutorijalu pokazat ćemo kako izraditi video za potrebe nastave hrvatskog jezika. Odaberemo li opciju izrade videa, možemo mu sada za početak staviti naslov. Danas ćemo pokazati kako izraditi video mamac za čitanje, na primjer Maloga princa. U sljedećem koraku za izradu videa biramo opciju Start from scratch. Ok, I'm ready. U izradi videa za sami početak birat ću opciju u kojoj ću staviti naslov. Možemo upisati Mali princ. Možemo staviti autora. Možemo birati i neku drugu boju za podlogu. Ili slova. Evo, vratit ćemo. Neka bude plava. I ako smo zadovoljni izgledom podloge, možemo dodati novi slajd. U ovom dijelu možemo birati primjerice podijeljeni ekran. Na obje strane nam se nudi opcija dodavanja videa, teksta, fotografije ili ikone. Ako ćemo dodavati video u našu prezentaciju, možemo birati mjesto s kojeg ćemo otvoriti video i umetnuti u naš. Tekst možemo pisati ili možemo stavljati fotografiju. Fotografiju možemo uploadati sa našega računala ili možemo uzimati besplatne fotografije ili iz samoga alata Adobe Spark. Lijevo možemo pisati tekst, primjerice. Evo, ako smo upisali tekst, možemo sada birati i fotografiju. Birat ćemo fotografiju iz ponuđenog alata. Evo, možemo tražiti za Maloga princa. I iz ponude birati fotografije koje nam se sviđaju. Možemo za početak uzeti, evo primjerice, ovu ovdje fotografiju. U ovom dijelu možemo i birati opciju koliko dugo želimo da traje taj dio videa, a naknadno možemo snimati i zvuk, primjerice pripovjedača. Za snimanje zvuka pritisnemo ovaj tu dio i možemo početi govoriti. Ako nemamo pripovjedača, mi u naš video možemo ubaciti glazbu. Možemo birati opciju da dodamo glazbu sa našega računala ili možemo birati neku od ponuđenih. Kad mislimo da je naš video gotov, možemo birati opciju da ga pregledamo.
Imam ozbiljnih razloga vjerovati da je mali princ došao s planeta asteroid B612. Na dan odlaska, pošto je ne uredio svoj planet. I kad je posljednji put zalio cvijet i spremao se skloniti ga pod zvono, ispupala ga je želja da se isplače. Krenuo ih je tako obilaziti, ne bi li našao kakav posao i nešto naučio. Na prvome je živio kralj. Zapovjedim li generalu da leti od cvijeta do cvijeta, ili da napiše tragediju, ili da se pretvori u morsku pticu i, ako general ne posluša moju zapovjed, tko će biti kriv? On ili ja? Vi ćete biti krivi, odlučno će mali princ. Na drugom je planetu živio oholica. Gle, gle, dolazi mi obožavatelj, dovikne iz daleka oholica, tek što je spasio maloga princa. I kad napravimo video s kojim smo zadovoljni, možemo ga podijeliti ili možemo ga preuzeti. Za preuzimanje biramo opciju downloadanja. I on se sada sprema. Za opciju dijeljenja, evo vidite, lako možete pozvati druge osobe s kojima ćete podijeliti. Na taj način i učenici koji izrađuju video u ovome alatu mogu podijeliti video s vama. Sretno i hvala!